u samom startu želim se doista zahvaliti svom timu na dosadašnjoj suradnji i čestitati novog gradonačelniku grada Pule, gospodinu Filipu Zoričiću i zaželjeti mu doista puno uspjeha u radu. Mi smo detaljno pripremili stanje svih gradskih projekata, gradskih ustanova i gradskih trgovačkih poduzeća. Ono što s ponosom mogu reći, da kolega Zoričić ima danas puno bolju startnu poziciju nego što je to bila moja 2006. godine. Naime, što se tiče gradskih financija, volio bih da to ostane zapamćeno, preko 164 milijuna kuna gradskog proračuna, trgovačkih društava i javnih ustanova stoji na raspolaganju. Samo u gradskom proračunu 45 milijuna kuna. Ja se sjećam mojih početaka kad je bilo puno teže, su bili minusi, a ne plusevi. Isto tako, broj djelatnika u gradskoj upravi 179, u čitavom sustavu 1445, kad govorimo o komunalnim i ustanovama. Mislim da smo napravili sigurno puno za ovaj grad, da će gospodinu Zoričiću biti ljepši izazovi nego što su to bile 2006. kad je grad plavio, kad nije bilo kanalizacije, kad smo imali eksploziju plina. Vjerujem da je došlo vrijeme da se može pozabaviti sa ljepšim temama kao što je uređenje grada. Evo, neću puno dužiti, doista čestitke i puno uspjeha. Hvala. Čestitam. Hvala. Sad bih prepustio riječ novom gradonačelniku, gospodinu Zoričiću. Poštovani gospodine Miletiću, gospodine Matiću, poštovani pročelnici, zamjenici, moja ekipa, poštovani mediji, evo, želim zahvaliti gospodinu Miletiću na ustrajnom radu toliki niz godina i mi ćemo kao nova uprava nastaviti na projektima koji su započeti, nastaviti sve ono što je dobro. Vjerujem da ćemo biti kooperativni, surađivati također, biti na dispoziciji medijima, raditi i dalje sve, kažem, ono što sam rekao uvodno, sve ono što je dobro, posvetiti se izvješću i vjerujem uskoro oformiti i nastaviti raditi, oformiti sve ono novo što bi trebalo biti. Evo, još jednom hvala gospodinu Miletiću zaista na ustranom radu, vjerujem da ćemo i dalje na neki način surađivati, također i cijeli tim koji je tu, evo, u tom kontekstu ja ne bih previše dulje. Potrošimo cijeli tim. Šaljite si fotografiju. Okay, hvala.